Ja bih htio objasniti zašto sam danas došao pred državno odvjetništvo, već dolazim nekoliko tjedana. Cijela priča je malo komplicirana, ali pokušat ću sažeti u nekoliko rečenica, barem u nekoliko minuta. Radi se o tome, o jednoj tipičnoj mafiji za naše pravosuđe, koje će možda, kada ću ljudima prepričavati stvari, biti priča nevjerojatna, ali ću ispod videa staviti linkove na dokumente, tako da sve što ću reći možete provjeriti. Radi se o tome da sam početkom ove godine ja osuđen kazneno za klevetu, i to na nevjerojatan upravo način, da je potvrđena presuda na Županijskom sudu u Rijeci, prvostupanjskog općinskog kaznenog suda u Zagrebu, a sutkinja je na prvostupanjskom sudu donijela presudu protiv 4 presude ranije u moju korist, protiv 230 mojih dokaza, protiv iskaza svjedokinje i protiv čak priznanja tužiteljice da to što sam rekao, radi čega me tužila, da je zapravo istina. Dakle, donijela je sutkinja Božica Barlović iz Kaznenog suda je donijela presudu protiv u biti cijelog stanja spisa. Ona je rekla u biti da sve što ja govorim, dokumenti na koje se ja pozivam, presude pravomoćne, da one ne postoje. To je potpuno luđaštvo, ali to je tipično za naše sudove. Ko je bio na sudu zna to, da je to nažalost tako. Uglavnom, ja sam napisao žalbu na 50-ak strana, gdje sam na 45 mjesta napisao, istakao činjenicu da je sama tužiteljica koja je mene tužila, dakle, za klevetu, da je ona u završnoj riječi priznala da sam ja zapravo rekao istinu. Samim tim priznanjem ja sam trebao biti oslobođen, iako sam ja taj žalbeni razlog napisao na 45 mjesta, pazite, na 45 mjesta, u presudi Županijskog suda u Rijeci su ignorirali to što sam napisao na 45 mjesta, znači oni nisu negirali da to ne bi bilo istina, nego su ignorirali, znači na moju žalbu od 40-ak strana, oni su odgovorili sa presudom na 3 strane gdje su ignorirali cijelo moje dokazivanje. Tako da, to je jedan dobar primjer. Kažem, ja ću dati ispod videa linkove na cijeli taj spis, da vam na sudovima ignoriraju sve dokaze, cijeli sadržaj spisa, zakon ignoriraju, sudsku praksu, sve. Vi zapravo dođete na sud, da bude suđenje, nekoliko ročišta, no međutim na kraju presuda ne održava ništa od toga. To u biti potpuno luđaštvo, to je klanje, to je ono što se radilo na Bleiburgu, metak u čelo i to je to. Samo ovdje to rade štiteći se sudačkim imunitetom. Uglavnom, da bi pobio tu presudu, ja se nisam dalje mogao žaliti, jer je takva procedura, nego sam se morao javiti državnom odvjetništvu, koje jedino još može uložiti žalbu, a ta žalba se zove zahtjev za zaštitu zakonitosti. Ja sam napisao taj prijedlog za zahtjev za zaštitu zakonitosti i to je primljeno tu u državnom odvjetništvu 24.2. ove godine. I oni su odmah u roku od 1 dana, 2.3. poslali Županijskom državnom odvjetništvu, koje je u Zagrebčanki, da taj spis rješava. No međutim, Županijsko državno odvjetništvo, ja sam ga nazivao u 3. i 4. mjesecu i u 5. mjesecu i oni su mi rekli da rade na spisu, ali, zamislite, da im sud, znači Općinski kazneni sud u Zagrebu, ne želi dati spis. I oni su meni rekli, slušajte, mi ne možemo provaliti u sud i ukrasti spis. Radi vas, obratite se sudu sa požurnicom da oni nama to daju, znači spis. I ja sam to i napravio, jednu požurnicu sam, mislim, početkom 6. a drugu sredinom 6. poslao, s tim da sam sa drugom požurnicom, kojom sam se obratio sudu, došao sam urudžbirati na ruke i išao sam razgovarati sa predsjednicom suda, Jasnom Zorić-Rendulić. I predsjednica suda mi je rekla, čujte, gospodine, da je Županijsko državno odvjetništvo to stvarno zatražilo od nas, mi bi njima tamo spis dali, ali oni to od nas nisu nikada zatražili. I ja sam bio revoltiran time jer je ta stvar meni jako hitna. Ja sam shvatio da Županijsko državno odvjetništvo je meni lagalo i da 5,5 mjeseci nije na mom predmetu napravilo ništa. Tu bih samo htio pokazati da je, znači, gospođa glavna državna odvjetnica dala izjavu, znači, evo, to je od 12. lipnja, otprilike iz tog vremena, vadite sve iz ladica,
sve ćemo procesuirati, nisam ničiji čovjek, nemam repova, idemo raditi. Uglavnom, ja sam potaknut tom izjavom, počeo ovdje prosvjedovati. Najprije sam zapravo došao samo upozoriti, ali onda sam shvatio da ako neću štrajkat glađu, da se ta stvar neće riješiti. Ja sam zapravo još 29.2. bio počeo štrajk glađu iz istih ovih razloga. Ja sam pretpostavio da državno odvjetništvo inače neće raditi, ali onda je došla korona i onda sam nažalost morao prekinuti, ali sad sam odlučio nastaviti taj štrajk glađu. I stvarno, kada sam ja rekao da ću štrajkat glađu, oni su tu iz državnog odvjetništva poslali na županijsko državno odvjetništvo, taj dan su poslali upit, znači da ja nisam počeo prosvjedovati, ne bi od toga upita bilo ništa, cijeli se predmet uopće ne bi makao. Uglavnom, kada sam se obratio, oni su poslali na županijsko državno odvjetništvo upit i od tamo je stigao odgovor da, evo kao, taman ćemo sad mi zatražiti to od suda. Dakle, županijsko državno odvjetništvo je priznalo da 5,5 mjeseci nisu napravili ništa i indirektno su priznali i da su lagali. Tako da meni u komunikaciji i da su tražili, a nisu zapravo bili tražili spise suda. Tako da vidite ovdje cijeli isprepletenu mafiju. Najprije sud prvostupanjski u Zagrebu, sutkinja Božica Barlović, sudi protiv cijelog sadržaja spisa koji je ovako debel. Ona kaže da u spisu od 1200 strana ne postoje dokazi. Ona kaže da presude koje su donesene u moju korist i korist mojih svjedokinja ne postoje. Da priznanje ignorira. Druge materijalne dokaze isto ignorira. Ja se na to sve žalim na 40 strana i onda suci u Rijeci, to su suci Zoran Sršen, Srebrenka Šantić i Sandra Juranović, oni ignoriraju sadržaj moje žalbe na 40 strana. Nemoguće je da ti suci, pazite, ako sam ja na 45 puta napisao da je tužiteljica priznala da sam ja rekao istinu. Nemoguće ako sam napisao na 45 mjesta da ti suci to nisu vidjeli. Oni dakle namjerno rade zlo, namjerno sude protiv priznanja što po zakonu ne mogu. I onda, znači, presude protiv vas, proglase vas kriminalcem potpuno neosnovano i onda državno odvjetništvo ne poduzima ništa. I ja sam zapravo vidio da osim štrajka glađu nema nikakvog drugog načina da se ta moja stvar koja je meni jako hitna riješi. I drago mi je da malo ljudi to razumije, ali oni, kao na primjer Enver, on to razumije i ja ću njega isto podržati u njegovom prosvjedu zbog toga jer zapravo pravosudna mafija u državnom odvjetništvu, evo ga, slavna firma. Dakle, oni, znači, iako se promijenila glavna državna odvjetnica, nije se promijenila ništa, jer nažalost za sada ona i dalje štiti bezakonje i mafiju. Mi zapravo nemamo, to je moj prosvjed koji sam ovdje počeo, pokazao, dok mi ne prosvjedujemo, dok mi zapravo ne radimo sami sebi štetu, gubimo vrijeme, gubimo energiju, gubimo zdravlje, gubimo u biti život, dok mi tako ne postupamo, naši postupci se ne miču s mjesta i zato je to, ja znam da je to ljudima u Hrvatskoj ružno čuti, ali zapravo ozbiljni prosvjedi, ovako kao što Enver počinje od ponedjeljka i kao što i ja sad prosvjedujem, su zapravo jedini način da se nešto pomakne. Eto, to bi bilo to, hvala vam.